Kad smo već kod toga da imamo ipak jedinstvenu priliku imati kapetana rukometne ekipe, imati kapetana nečega, imati zlato, najzaslužniji su ipak oni početci, jel tako? Trebalo je početi na početku da bi se došlo do tog zlata. S nama je gospodin Milan Matajija, prvi trener Goranov. Recite, kako je bilo raditi s Goranom u onim početcima? Je li on pokazivao da će jednog dana doći u Slatinu i donijeti zlatnu medalju? Pa ja bih samo nekoliko riječi rekao što se Gorana tiče. Poznavajuć ga malte ne kad se rodio. Iz takve familije gdje je uspjeh bio malte ne prognoziran već u samom početku. Goran kao dijete volio je taj rukomet, evo, na svu sreću voli ga i dan danas. S njim radit bilo je zaista veliko zadovoljstvo. Ja bih se odmah Goranu zahvalio što je spomenuo moje ime sinoć i da me nije zaboravio, međutim, ja vjerujem da je to ne samo moja zasluga, nego zasluga svih prosvjetnih radnika i da se i nas nekad netko sjeti. Kako je bilo s njim raditi? Ja se sjetim sada izjave njegovog zadnjeg trenera, za sada zadnjeg, koji je rekao rad, red i disciplina. Ja imam osjećaj da je to Goran u sebi imao već kao dijete od 10 godina. Dakle, ako je takav bio onda, ostao i dan danas takav, s njim nije bilo teško raditi. Imao je sve određene predispozicije, radio je, bio je uporan i evo ga, rezultiralo je to ovim rezultatom koji je danas postigao. Ja mislim, za mene, kao i za gradonačelnika i za cijelu Slatinu, za cijelu Hrvatsku, da nema veće časti nego ima takvog jednog čovjeka. Gospodine Matajija, recite nam kako je stanje sa igračima, rukometašima u Slatini? Kako oni, kako rade? Čuli smo da je, kako financijske stvari stoje, duše ništa konkretno, ali ona, u globalu, da je loše i da može biti bolje i da će biti bolje. Kakvi su igrači, budući da su to, koliko stari dečki i cure? Pa ja bih samo nešto rekao što se tiče prve ekipe u Slatini. Evo, dobili smo novog predsjednika, predsjednik kluba je postao naš gradonačelnik. Kakva je situacija sa igračkim kadrom? Veoma teška. Veoma teška. Recimo, jednu rečenicu ja ću vam reći od 92. godine, znači poslije ratnog stanja u Slatini, do danas, po mojoj računici, najmanje 20 kvalitetnih igrača mi smo izgubili. Jer što je otišlo van Slatine, nešto prestalo igrati i tako dalje. A zbog čega je i koji je razlog tome? Najviše materijalna situacija. To su dečki koji ipak nešto više su tražili od te Slatine, plus dvorana nam nije bila na vrijeme završena, opet iz određenih razloga, ne ulazim koji je razlog tome. Radilo se vani, uvjeti su bili dosta loši, a današnja situacija, kažem, dosta je teška. Međutim, ja bih nešto rekao ipak više o mladima, koji je moj najveći fah i želja mi je da nastavim što više sa mladim rad, kao što sam radio sa Goranom. Tu nema nikakvih problema što se igračkog kadra tiče. Ja radim u školi sa dvije selekcije. Da ne kažem koja se to godišta, reći samo peta i šeste rade, posebno sedmi i osmi razredi. Zna i gospodin gradonačelnik, Goran malo manje, da imamo zaista jedan dobar kvalitet tih momaka. No međutim, isto i u školama je teška situacija, materijalna situacija je dosta teška. Mislim da će se i to popraviti i da ćemo postići još bolje rezultate. Iako sam ja dosta zadovoljan, nisam zadovoljan, ne valja da čovjek bude zadovoljan. Ako je zadovoljan, onda se malo opušta, treba biti u sportu napet i ići dalje. I mislim da ćemo sad sa politikom, kako je novi predsjednik, gospodin gradonačelnik, rekao, da ćemo ići ipak naprijed, da će biti još puno Gorana i da ćemo to uspjeti napraviti sa jednim radom, zalaganjem cijele uprave, škola i tako dalje. Gorane, sad kad je pritisak Atlante prošao, hoćemo li ti, do kad si ovdje u Slatini inače? Pa sigurno sam još jedno dva dana tu jer ne znam koliko će mi moj novi klub odobriti godišnjeg. Ja da sad nisam imao ferije uopće i moram sad stupiti u kontakt sa trenerom i sa predsjednikom kluba. Tražiti da mi produže bar do srijede četvrtka iduće da se malo odmorim, sam stvarno umoran. Da li će to biti 2, 3, 4 ili 5 dana koliko sam u Slatini ne znam, ali 2 dana sigurno. Hoćemo li to možda vidjeti u nekoj egzibicijenoj utakmici s našim Slatinčanima?
Pa ne znam da li je šta planirano do sad, ali ako je nešto planirano, za jedno 5-10 minuta uvijek sam spreman. Ok. Evo, 11:30 se bliži. Mi ćemo se sada javiti Hrvatskom radiju, studiju Osijek, a potom se ponovno čujemo s vama, što oni slušatelji. Ja se prvi trening. Idem, Marko. Pa čuće.